Dobar večer, poštovani gledatelji, i dobrodošli u još jedno aktualno. Shodno našim najavama, naš večerašnji gost je Kristijan Kapović, koordinator nezavisnih lista, kao i političkih stranaka u Zadarskoj županiji. To su Hrvatska socijalno-liberalna stranka, DSU i HNS. Gospodine Kapoviću, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Evo, gospodine Kapoviću, odmah u glavu, prema dokumentima koje posjedujemo, 18. kolovoza 2021. provedena je prva dokazna radnja protiv vas i još nekoliko ljudi, i to sa ispitivanjem gospodina Frane Vučetića kao svjedoka. Osumnjičeni ste da ste organizirali zločinačku organizaciju za izvlačenje leda iz tvrtke Ledomata. Ispiše ovdje iz tvrtke Vir Turizam u vlasništvu općine Vir, pa evo vi se očitujte. O čemu se tu zapravo radi? Da sam ledokradica. Da, tako neka. Dajte vi svojim riječima sad ozbiljno, o čemu se zapravo tu radi? Ozbiljan dokument, nije zafikancija u pitanju. Ovo je jako ozbiljno, ali nažalost, pošto mi živimo u tragikomičnoj državi koja se zove Republika Hrvatska, koja je najljepša zemlja, jedna od najljepših zemalja svijeta, ja sam skoro čitav svijet prošao. Znači, po prirodnim ljepotama, spomeničkoj baštini, po ljudima, Hrvatska je jedna od najljepših država na svijetu, to vam ja garantiram. Ali država, nažalost, je tragikomična. Istina, ovo što ste rekli, znači već se 3 godine provode izvidi da bi Policijska uprava Zadarska i Državno odvjetništvo u Zadru dokazalo udruženi kriminalni poduhvat mene i još 2 osobe da bi krao led iz ledomata. Da nije smiješno, bilo bi tragično, a u stvari jedno i drugo je. Tko vas je zapravo prijavio? Ili se zna uopće tko je prijavitelj? Ovdje piše da je gospodin Frane Vučetić ispitan kao prvi od svjedoka. Oporba me prijavila i uvijek me oporba prijavljuje, znači taj progon, politički progon, mi moramo otvoreno govoriti, radi se o političkom progonu, o instrumentalizaciji Policijske uprave Zadarske, Državnog odvjetništva i pravosuđa u političke svrhe i eliminaciju političkih protivnika. Ja ću se vratiti u prošlost, a to je prije 16 godina, sam ja ponovio svoj mandat. Znači, moj prvi mandat je bio kad do načelnika i načelnika 2001-2005. I ja moram reći, osim jednoga neugodnog incidenta koji se desio u tom mandatu, a to je da je na proljeće 2004. godine neko mi razbio auto i kamenovao kuću i do dana današnjega se nije pronašlo o kome se radi. I takvih incidenata i još gorih od prijetnja ubojstvom, prijetnja vatrenim oružjem, hladnim oružjem, prijetnja silovanja, napada na mojeg oca, majku i moju suprugu, napada na komunalne redare, na članove općinske uprave, na moje političke suradnike. Ja govorim sve o napadima zadnjih 16 godina kojih je bilo preko 30. Do najdrastičnijega, a to je, kažem, 2012. Fizičkog i verbalnog napada na suprugu, prijetnju silovanja i vatrenim oružjem, 2016. godine kada, i to od strane poznatih osoba, Bojevića, Željka i Henrija Radovića, 2016. znači prijetnje Elvisa Pinčića koji dolazi u 2 sata u noći u moju kuću prijetiti da će me zapaliti u kući. Kako je on mogao doći u vašu kuću? Mislim, ispred kuće dolazi ili baš, na koji način je to odigrano? On je ušao u predvolje kuće, znači kuća ima 2 vrata, prva vrata su bila otvorena, se radilo u ljetnom periodu, do 2 sata je radio lokal i on je prošao ta prva vrata i ušao unutra u kuću i lupao na drugim vratima. Znači, i taj incident je isto tako prijavljen, znači moja žena sa djetetom od 8 mjeseci u rukama, čovjeku 0,2 sata dolazi i prijeti da će nas sve poubijati i zapaliti u kući. Znači, odmah prijavljeno policiji, policija napravila zapisnik, do dana današnjega ništa od toga. Svi ovi događaji se dešavaju pred više od 10 svjedoka i o tome postoji službene zabilješke. Ponavljam vam, znači, do dana današnjega nije započeo pravosudni progon tih osoba. 2018. još drastičnije, znači 5 molotovljevih koktela na apartmane koji su dislocirani do duša, ali u njima se nalazio moj voditelj tada
Danijel Palčić, znači sreća nisu eksplodirali. Samo tri dana poslije, znamo da vidite kako sigurnosni aparat reagira, znači pet molotovljih koktela se baci na moju imovinu, u tom trenutku u toj imovini je živa osoba, znači imenom i prezimenom Danijel Palčić, samo nekim čudom se nije zapalila čitav taj kompleks zajedno s njime skupa unutra, da bi tri dana poslije u sred mjesta na kuću pročelnice, automobil pročelnice Žepina, bačeno šest molotovljih koktela, zapalila se kuća, eksplodiralo auto u sred vira, i ovaj, sa, normalno ona je bila u kući, brat njezin i njezin otac. Do dana današnjega, znači od tog najdrastičnijeg incidenta koji se desio u veljači 2018. godine, mi smo danas u polovici rujna 2021. Apsolutno ništa. Znači, niko moram nas ispraviti, nije zvao... ima jedna presuda Županijskog suda u Osijeku koja je potvrdila presudu Zadarskog suda prema kojoj je vijećnik Mladen Vučetić prošle godine proglašen krivim jer vam je prijetio, to jest ne prošle nego pretprošle godine. To je jedina presuda u 30 i nešto incidenata koja se desila zato što je čovjek bio neoprezan, ja sam sa tim čovjekom imao više sukoba, ali u jednom trenutku je bio toliko neoprezan da mi pošalje... On je vama SMS poslao, poruku. SMS i onda nakon tog materijalnog dokaza SMS-a je eto država reagirala i dobio je uvjetno prestruditovanje. Sve od 30 i nešto incidenata od kojih je bilo više puta prijetnje života, ugrožavanje života, pokušaje ubojstava i svega. I sve mi to trpimo na viru i ponosno čiste glave, čistog obraza koračamo ovim društvom, da bi ista taj represivni aparat, znači sve ove navode što sam rekao, sve ove događaje koje imaju više struki svjedoka, koji su dali službene iskaze, znači službene iskaze, imate preko 30 službenih iskaza za ovih 30 nešto djela, znači službeno sve zavedeno u policijskim evidencijama i državno odvjetništvo i to se ne progoni ovih 16 godina. Isti taj aparat, moram to reći, isti taj aparat u isto vrijeme zadnjih 16 godina troši, ja bih rekao milijone kuna, znači milijone kuna, na više stotina nebuloznih kaznenih prijava. Od tih više stotina nebuloznih kaznenih prijava oni su izdvojili jednu 8, evo sad i 9 se očigledno sprema, u kojima me pokušavaju optužiti, znači da sam običan kokošar, ovo najfriškije, 2006. godine sam me optužili da sam utajivač poreza, taj iznos je bio više miliona kuna, pa čak bi ja rekao da je to bila jedna ozbiljna optužnica, iako je završila nakon 11 godina suda oslobađajućom presudom. A evo sad nove, ove najfriškije optužnice, znači prije dvije godine su me optužili da sam organizirao kriminalni poduhvat sa svojih 7 direktora da kradem kavu i čaj u vrijednosti 40 kuna dnevno, pa su onda preformulirali optužnicu jer su zaključili da 8 ljudi kad podijeli 40 kuna da je to premali iznos i onda su odustali od koncepcije udruženog kriminalnog poduhvata i samo mene teretu na način da su moji direktori u strahu za svoju egzistenciju i svoj posao prisilno dolazili piti kavu i čaj u lokal Vagabundo, od kojeg sam onda ja normalno imao zarade 40 kuna dnevno. Ma to je toliko degutantno. Ajmo se vratiti na ovaj... Nevjerojatno da se može događati u jednoj normalnoj državi, a ja ipak mislim da je Hrvatska normalna država i da je ovaj kraj, ti ljudi koji rade u Policijskoj upravi Zadarskoj i ti ljudi koji rade u državnom odvjetništvu u Zadru, da je to ipak iznimka, da to ne postoji u drugim dijelovima Hrvatske. I to treba jednostavno prokazati, to javnost mora znati, radi se o podkapacitiranim ljudima, radi se o ljudima koji nemaju veze sa realnim životom, ali imaju jako veze sa umrežavanjem, sa porodničnim udruživanjem, pa ja bih rekao da je to državni legalizirani reket na području Zadarske županije. Znači, radi se o ljudima koji su ispremneženi obiteljski, znači u policiji, u državnom odvjetništvu, u privatnom odvjetništvu i na sudu.
Sad zamislite, imate li nekakav dokaz za to što govorite? Vrlo teške optužbe zapravo iznosite. Pa nije to dokaz. Pa ja ću vam reći imena i prezimena. Ja sam već prozivao obitelj Bajlo, znači imate gospođu koja je sutkinja, bila predsjednica Trgovačkog suda 20 godina, a njezin rođeni brat i njezin sin su privatni odvjetnici. Najveći broj predmeta te odvjetničke kuće je na Trgovačkom sudu u Zadru. Vi mislite da je to slučajnost? Pa dajte javnosti. Dobro, možete tražiti izuzeće recimo Zadarskog suda, pa nek se sudi u Šibeniku ili nekom drugom gradu. Ja vam govorim činjenicu. Dobro. Da najveći broj predmeta na Trgovačkom sudu u Zadru drži odvjetnički ured Vidovi Kotlar, a to je rođeni brat od 20-godišnje predsjednice suda, danas sutkinje Trgovačkog suda Nene Bajlo. I da u tom odvjetničkom uredu je njezin sin kao odvjetnik i da se oni pojavljaju na tom sudu. Ako je to slučajnost da neko ima najveći broj predmeta, a sin su i brat predsjednice suda, neka onda javnost zaključi svoje. A jeste li vi poduzeli kakve pravne mjere da se to spriječi? Dao sam prijedlog da se u nekom drugom gradu možda sudi. Gospodine Bajlo, dozvolite mi da završim. Znači, onda, ako neko misli da je u županiji od 180.000 ljudi, i u gradu od 75.000 ljudi, normalno, da jedan od šefova krim policije, Tomislav Škara, bude, a da isto tako šef državnog odvjetništva u Zadru bude Ivica Škara, Stričevići, iz jednog malog mjesta, da budu šef policije i šef državnog odvjetništva, iz iste kuće Stričevići. Ako ljudi misle da je to normalno, onda ja živim u jednoj drugoj državi i ja smatram da to nikako nije normalno. Da od 180.000 građana ove županije, baš Stričevići budu šefovi policije i državnog odvjetništva. Ja mislim da je to nevjerojatno da se to može događati u 2021. godini. Obitelj Rukavina, znači gospođa Branka Rukavina, koja je očigledno specijalizirala potpisivanje optužnica protiv mene. A njezina mama je bila državni odvjetnik. Ajde, to što je ona državna odvjetnica, čak bi ja rekao da su to neke obiteljski poslovi ili ja bih čak rekao pozivi. Znate ono, vatrogasac, did, pa čača, pa sin. Pa policajac, did, pa čača, pa sin. Ma dobro, može biti i državni odvjetnik, did, ili mama, ili čer, kao što je u slučaju gospođe Branke i njezine mame. Ali da njezin otac bude privatni odvjetnik i da bude odvjetnik moje oporbe, to je malo ipak čudno. I ja mislim da to nije normalno. Da državni odvjetnici imaju u obitelji svoje, u istom domaćinstvu, privatne odvjetnike. Pa dobro, evo vas po treći put pitan, jeste li vi što poduzeli da se to ne događa? Isto tako. Nekakve žalbe? Dozvolite mi da završim. Pa dozvoljavam vas, ali pokušavam postaviti pod pitanje samo. Znači, imamo pravomoćnu presudu koja je prošla 3 stance državnog suda, mimo sudske prakse, zamislite vi to, gdje mene Igor Vulić kao državni odvjetnik optužuje i diže optužnicu na temelju prijave Ministarstva zaštite okoliša. U tom trenutku je ministrica Mrak Taritaš nakon primanja Igora Vučetića, koji je bio predsjednik udruge Vir bez podjela, tada njezinog stranačkog kolege, i Marka Vučetića, nekadašnjeg saborskog zastupnika, a sada predsjednika Gradskog vijeća grada Zadra. I nakon sastanka, to je sve objavljeno na njihovoj Facebook stranici, izlaze iz ministarstva i kažu Kristijan Kapović će završiti u zatvoru. Nakon te njihove izjave, nije prošlo mjesec dana, dolazi državni inspektor iz Zagreba, radi nebuloznu prijavu, izmišlja stvar da smo mi izgradili novu cestu na zapadnom dijelu otoka, i na osnovu te tvrdnje i te prijave Igor Vulić diže meni optužnicu, neopće ne ulazeći u meritum stvari, da bi mi kasnije u kontaktima nakon toga, kad sam ga pitao odakle, kako, na osnovu čega si ti potvrdio tu optužnicu, on rekao, pa to mi radimo po default. Koga ste to pitali? Zamislite vi državnog odvjetnika koji radi po defaultu i diže optužnice ljudima po defaultu. I nije prošlo ni 3 tjedna, ja mislim, ako se dobro sjećam, nakon što je podignuo optužnicu protiv mene, da me u sudskom kafiću zamolio, kaže, pa znaš Kristijane, moja Dunja je otvorila svoj odvjetnički ured, pa bilo bi dobro da je gurneš nešto.
da je guraš neki posao. Čekajte, ko vam je to rekao? Jel vi mislite da je to normalno? Kristijane, ko vam je to rekao? Znači, državni odvjetnik. A normalno, Igor Vulić, koji me optužio za izgradnju, protupravnu izgradnju prometnice, koji je rekao da mi je podigao po defaultu, a onda je taj default završio na sudu kod sutkinje Zupčić Poljak, koja me osudila na način kao da sam ja ušao u bager, otvorio novu cestu i kao da sam ja ušao u asfalter i asfaltirao ulicu. Eto, mi živimo u takvoj državi. Umjesto što smo raspisali javni natječaj, troškovnik napravio inženjer građevine, izvedeni radovi od strane ovlaštenog izvođača radova sukladno ugovoru, nadzorni inženjer ovjerava ove situacije. Znači, niko od ovih navedenih stručnih osoba nije sudjelovao u sudskom procesu protiv mene, jer je gospođa sutkinja Zupčić Poljak nije to dozvolila. A niti je ona kao sudac imenovala sudske vještake inženjera građevine, inženjera geodezije ili inženjera prometa da bi utvrdili da li se njega počinio kazneno djelo. Nego je presudila po nekoj njezinom nahođenju, jer je ona procijenila da izvedeni radovi koji su napravljeni tamo, ona kao pravnik i prvi put je uopće sudjelovao u takvoj tehničkoj stvari, to je sama rekla na raspravi, pa i ona mene presudi da je, ona smatra da je trebalo za to građevinsku dozvolu. Pa valjda je trebalo zvati sve te ljude, inženjera građevine jednoga, drugoga. A na višem sudu je potvrđena ta presuda, je li tako, pravomoćno? Na kojem sudu? Na općinskom sudu Zadru, nažalost potvrđena i u Zagrebu na županijskom sudu bez ikakvog obrazloženja, samo potvrđeni navodi gospođe Zupčić Poljak, a na Ustavnom sudu, zamislite vi apsurda, Ustavni sud, kad sam ja rekao da su mi skraćena sudska prava na sudu, u tom suđenju, da nisu izvedeni stručni svjedoci, da mi se nije dozvolilo, znači, da se branim po zakonu, onda su mi rekli da ne mogu ući u meritum stvari, ali da minimalno što sam ja trebao informirati se stručno da li mi za te radnje treba građevinska dozvola. Zamislite vi da se ja informiram stručno, a u tom postupku sudjelovala dva inženjera građevine i pravnici i ekonomisti provodili javni postupak javne nabave. Ma jel vi vidite u kojoj mi državi živimo? I normalno sad taj proces smo mi proslijedili sudu u Strasburu i za ljudska prava i očekujemo tamo pravni pravorijek, jer ovakvo pravosuđe, nažalost, to je sramota ove države. Sramota ove države, ali ja vam govorim, nije ništa bolje ni u drugim županijama i gradovima, mi smo svjedoci toga što se događa u javnosti, barem mediji to dobro artikuliraju i prezentiraju javnosti. Znači, po istraživanju Europske unije, znači u pravosuđe, hrvatsko pravosuđe, građani ovo apsolutno ne vjeruju. Znači preko 80% ljudi ne vjeruje hrvatskom pravosuđu, to je katastrofa ove države. Znači, ako ne vjerujete pravosuđe, ne vjerujete u pravdu i ne vjerujete u pravo i ne vjerujete u državu. I to apsolutno ne zabrinjava ljude koji kreiraju pravosudnu vlast u ovoj državi, koji kreiraju izvršnu vlast ili zakonodavnu vlast. To je najveći problem ove države, jer je vlast i izvršna i zakonodavna instrumentalizirana normalno za političke interese političkih opcija koje su na vlasti, a pravosudna vlast je instrument te vlasti u obračunu sa svojim političkim protivnicima. Nevezano, mislim, bilo je i drugih situacija u ovih 30 godina, nije samo jedna vlast se na taj način koristila, jer ta vlast koja ne izlazi na izbore, ona je sluga svakog gospodara koji izlazi na izbor. Ja govorim o vlasti na državnoj razini, onda koja se onda transferira na županijsku razinu. Ovim problemima se stvarno treba otvoreno razgovarati, treba se otvoreno imenovati te ljude. Mm-hmm. Ne treba ništa rukavicama raditi. Evo, imali ste priliku reći apsolutno sve što vam je na duši vezano, znači, zato nismo vas prekidali previše. Ljudi ne pređe od ničega, oni koriste državne resurse, oni koriste milione kuna, troše da bi vas oblatili, da bi obezvrijedili vaš rad, vaš život, da bi, evo, na vlastitom primjeru govorim, preko 30 fizičkih i verbalnih napada je općinski sustav. Kristijane, ajmo se vratiti na ovu optužnicu za led, samo sekundu. Do danas sve mi je jasno. Ništa se u redu. Ajmo se vratiti na ovo pitanje vezano za led. Možemo li do tog doći? Samo sekundu, kratko, jedno pitanje, nastavit ćemo dalje u toj temi.
U toj optužbi piše da Ledomat za Vir Turizam da je kupljen bez pravne osnove i da je dnevno 100 do 300 kg leda odvoženo u Vagabundo. Je li to točan podatak? Ne mogu komentirati postupke u tijeku, ali istina je, znači da mi se pokušava imputirati da sam organizira krađu leda iz Ledomata. Tako znači, piše u ovom dokumentu. Pa gledajte, ja koji sam ugostitelj od 2002. godine, vlasnik sam ugostiteljskog obrta, od prvoga trenutka kad sam otvorio ugostiteljski obrt imam svoje ledomate. Ja imam ledomate čitao ove vrijeme koje proizvode više stotina kila dnevno leda. Imam pet komora koje mogu skladištiti 5500 litara leda. Ali moram ovo reći. Znači, ja nisam uopće odgovorna osoba u mom obrtu koji sam vlasnik. Ali ovdje piše da ste vi naložili to, da ste vi organizator toga bili. Jer je obrt na vašu suprugu. Ja ne znam ko su mi djelatnici. I ne mogu ni znati, pa to nije ni normalno da ja se bavim takvim glupostima. Obrt glasi na vašu suprugu, Vagabundo, je li tako? Pa ja sam stvorio sustav, pa ni moja supruga operativno ne vodi moj obrt, nego to vode voditelj. Ima voditelj jednoga lokala, ima voditelj drugog lokala, ima voditelj apartmana i vila. Prema tome, to je takva glupost. Ma zamislite vi sada to. Ja to moram reći. Znači, 2003. godine kada ja dolazim za načelnika, Vir je otok u rasulu i općina u rasulu. Otok i općina u bankrotu. Znači, 9 milijuna kuna duga je općine, bankrotirana komunalna firma od 4,5 milijuna kuna, to vam je zadnju 13 i nešto milijuna kuna duga, minusa. Za te radnje niko ne odgovara. Niko nije odgovarao. Šest ljudi u općinskoj upravi nije primilo plaću 6 mjeseci. 13 djelatnika u tvrtki Virkom koja je završila u likvidaciji jer je imala 4,5 milijuna duga, znači 13 djelatnika 9 mjeseci nije dobivala plaću. Ja dolazim na takav sustav. Dolazim na to da u kompjuteru općinske uprave ilazi na otprilike 3000 obveznika. Na Viru u tom trenutku ima više od 6000 obveznika. Znači 50% ljudi uopće nije plaćalo svoje obaveze. A ovih 3000 što ih je plaćalo, plaćalo ih je po umanjenim tarifama. Znači i po površini i po samom iznosu. Jer su cijene komunalnih usluga u Viru bile stvarno podcijenjene. Znači zanemarive su te bile cijene što su se plaćale. I normalno da komunalna usluga nije ni mogla biti na kvalitetnoj razini. Da bi ja uveo red u tu priču, 2004. godine ja izvršim strašan pritisak prema građanima Vira. Mi popisujemo, organiziramo popisačke skupine preko 30 ljudi, idemo od kuće do kuće, popisujemo, s obzirom da nije katastar bio sređen do kraja, da nismo imali podatke, znači od kuće do kuće obiđemo preko 6 nešto tisuća objekata, sve to registriramo, sve to uvedemo u bazu podataka, svima pošaljemo znači uplatnice, znači do tada svake godine milijone kuna je gubio, država je gubila i svake godine milijone kuna je gubila općina Vir. Znači imate situaciju, znači da totalni nered vlada, država je totalno nezainteresirana, nije uopće briga, a milijoni kuna se gube. I sada mi nadobudno, ja mlad, nadobudan 27 godina, zajedno sa nadobudnim ljudima, hoćemo mijenjati svijet i pokušavamo uvesti red. Da bi uveli red, ja vlastitoj obitelji, koja je najveća poduzetnička obitelj i onda bila u Viru, a i danas je, a najveći poduzetnik moj vlastiti otac, Davor Kapović, ja prvo njega stisnem i nateram njega da plaća, da plaća čovjek sve svoje obaveze, registriramo mu sve kvadrate, pošaljemo mu sve uplatnice, to normalno naraste na, ne znam, 10.000 kuna mjesečno. I normalno da je to šok. To je šok i za njega, jer do sada je plaća jako skromno i malo. I on se pobuni, moj vlastiti otac se pobuni i kaže, neću ja tebi plaćati takve iznose, do sada to se nije plaćalo, to je nenormalno što vi izvodite i onako to se sve baca. To, ja da radim čitav život da bi plaćao neradnike u javnom sektoru. Eto, to je bio odgovor moga oca i nije htio platiti.
nije htio platiti čak ni odvoz smeća. Tu povećanu tarifu, normalno, plaćao je prije umanjenu desetke godina prije u prijašnjih općinskih uprava. I normalno, dođemo u problem. I ja vlastito noću u suradnji sa direktorom Željkom Buškulićem obustavim prijevoz otpada. 2004. godine. U dogovoru dođe Željko Buškulić, direktor Čistog otoka, kaže Davor neće plati, dobio je račune, neće plati, što ćemo? Ja kažem, što ćemo? Sutra mu obustavi prijevoz smeća. Znači, u sri sezone, srpanj 2004. godine, ja mislim, ili, da, 2004. godine, mi obustavljamo najvećem poduzetniku u Viru, mome vlastitom ocu, odvoz smeća, da bi ga natjerali da plati. Taj odvoz se nije vozio više od 7 dana. Hrpa se stvorila tamo kod njegovih poslovnih subjekata, toliko je bila velika da je moja oporba napravila prijavu Ministarstvu zdravstva jer je mislila da je to moj otac radi uz moju dozvolu. Sad zamislite vi taj apsurd. I dolazi inspekcija, i dolazi policija, i sve dolazi, ja kažem, nema šanse da sve ništa maknemo dokle god on ne plati. I tek kad je platio, a to je napravio nakon 10 dana, tek onda kad je sve platio u jednom šutu, onda smo mi sav taj otpad očistili za 2 dana, mislim, jer smo poslali 5 bagera i 5 kamiona i sve to da se očisti. Mm-hmm. 2007. godine mijenja se zakon o prostornom uređenju i donaša se uredba o zaštiti obalnog pojasa. I koja kaže, jedan zakon i uredba kaže, ako je prostorni plan nije izgrađen preko 50%, on se mora smanjiti za 30%. Znači, postoji matematička formula u zakonu i uredbi. U tom trenutku je na snazi prostorni plan iz 2004. godine koje sam ja proveo i donio, koji je praktično, je zakonski je to tada bilo moguće, predviđao je 45% površine otoka u građevinskim zonama. I to je bilo do 2007. godine. Znači, moja obitelj, moj otac i moji stričevi u tom trenutku u prostornom planu imaju u građevinskim zonama, vam govorim, skoro 100.000 kvadrata zemljišta. Znači, 100.000 kvadrata građevinskih zemljišta. Nije to ništa specijalno za našu obitelj, a sve virske obitelji su prije 100 godina postali veleposjednici sa najmanje 25 hektara zemljišta, od toga je velika većina građevinskog s obzirom na ovu novu situaciju zadnjih 50 godina. Ali ja vam govorim, znači, moj otac i njegova braća u tom trenutku 2007. godine imaju otprilike 100.000 kvadrata građevinskog zemljišta unutra i pošto treba smanjiti 30% građevinskog zemljišta, to je 264 hektara je trebalo smanjiti, to je 2 milijuna 640 tisuća kvadrata, kako ću ja to smanjiti? Kako ću ja dati prijedlog na općinsko vijeće da se smanji 2 milijuna 640 tisuća kvadrata? Znate kako? Pa tako što sam svom ocu, odnosno sebi, ja sam nasljednik, i svojim stričevima 2007. godine izbacio iz građevinske zone preko 50.000 kvadrata na moru, što je onda u tom trenutku bila vrijednost 5 miliona eura, a danas je vrijednost više od 10 miliona eura. Po ovoj priči rekli bi neki da ste se okomili, Boga mi dobro, na vašu obitelj. Pa nisam se okomio, nego sam uvodio red u najneuređenije mjesto i najneuređeniju općinu. A dovoljno smo imali i dovoljno imamo i danas. Jer ja prije korone sam imao prihode od 1 milijun eura bruto i moj otac ima 1 milijun eura bruto. Pa to je 2 milijuna eura. Pa što će nama više u životu? Što sad treba? Ja ne znam što treba. Biti bolestan. A to je valjda dovoljno za jednu obitelj da super kvalitetno živi i da dijeli plaće svojim djelatnicima. Mi smo kao obitelj 50 godina u poduzetništvu. Ja sam kao poduzetnik 20 godina u toj priči. U Republici Hrvatskoj je Capo Commerce, znači tvrtka moga oca, u 30 godina uprihodovala 200 milijuna kuna, od toga platila poreza državi 50 milijuna kuna poreza i doprinosa. Tvrtka Vagabundo, odnosno obrt Vagabundo, to je moj, u mom vlasništvu, od 2002. godine do danas
je uprihodovao 45 milijuna kuna, a državi je platio 10 milijuna kuna doprinosa i poreza. Sad vi zamislite, znači mi koji smo u zadnjih 30 godina u ovoj državi uprihodovali 250 milijuna kuna, od toga 60 milijuna kuna dali državi, mi smo napravili, odnosno ja sam napravio udruženi zločinački poduhvat, kriminalni, da bi krao kavu i čaj 40 kuna dnevno i da bi krao led iz ledomata i da bi bio ledokradica i kavokradica i čajokradica. Pa dajte, pa ovo je smijurija. Ti ljudi koji se bave represivno na Pazaratonu, Zadru, pa oni da imaju imalo časti, obraza, odmah bi dali ostavke. Pa ne bi radili taj posao, ali oni srama nemaju. Jesu korumpirani, jesu oni kokošari. To su kokošari koji kradu dnevnice, koji kradu putne naloge, koji su prijavljeni u nekim drugim mjestima, onda uzimaju, a žive u Zadru, i onda uzimaju ovaj putni trošak. To su ljudi koji su u policiji, to su ljudi koji su u državnom odvjetništvu. Pa vidite kakve sve skandale ti ljudi rade. Pa normalno da oni moraju pisati to, pa normalno. Normalno, zato što je njima 40 kuna ogroman novac, pa zato što je njima 500 kuna ogroman novac, ali to nije moj problem. Nije moj problem što je to njima ogroman novac, to meni nije ništa. To je meni sprdačina. Ajmo se vratiti, gospodine Kapović, na ove političke teme. Mi se moramo ograditi od ovih vaših riječi koje ste do sada izrekli, jer mi ne možemo potvrditi da je to točno, s obzirom da ne želimo biti gonjeni i mi. Ovoga, radi vaših riječi koje ste vi izrekli, vi ono što ste izrekli, stojite pri tome. Što sam ja to rekao? Pa mislim na ovaj cijeli govor gdje ste optužili ljude da su uzimali lažne dnevnice i sve skupa, ne bih htio da se nama dogodi da mi... Ja samo govorim činjenice iz medija zadnjih 20 godina. To ste vi rekli, ok, u redu. A ja kažem, činjenice iz medija koje su javni mediji objavili, procese koji su procesuirani od strane osoba koje su radili u policijskom sustavu i sustavu pravosuđa. U redu. To su činjenice. Ja nisam rekao nikakva imena, to javnost da jako dobro zna. Dobro. Pa mi pratimo, ja sam u javnom životu 24 godine, od 98. sam ja u javnom životu. E sad zamislite vi to. Znači, nakon svega ovo što sam vam rekao, mene se optužuje da organiziram i da kradem 40 kuna dnevno ili 500 kuna dnevno leda. A mislim, Shvatili smo biti. To sam ja. Ja sam ili osoba koja treba ići doktoru, koja treba stručno vještačenje psihijatra, da mi diagnosticira da sam kleptoman. Jer pored 45 milijuna kuna koji su nam prihodovali zadnjih 20 godina, 10 milijuna kuna sam dao državi, pored obiteljske firme koja je napravila 200 milijuna, a državi dala 50 milijuna, ja kradem 40 kuna kave i čaja i kradem led iz ledomata za 500 kuna, znači ja sam bolestan čovjek i ja sam kleptoman. Ja sam spreman otići kod doktora, ali prethodno tome, ja želim da svi ovi koji su potpisali te službene zabilješke u Policijskoj upravi Zadarskoj i isto tako u Državnom odjeću u Zadru otiđu prije mene kod tog doktora. Isto tako, ja sam ovih 16 godina progona državnoga, političkoga, jer je to sve u funkciji moje političke eliminacije, jer ja nikome nisam dužan, ja u 24 godine javnog života nisam uzeo od nikoga lipe, ne kunu, lipe, niti sam pitao, niti sam uzeo. I nisam ni dao, možda je to najveći problem, da nisam ni dao nikome, a neću dati nikada. Ni lipe, ni kune, teško zarađenog novca, znači reketarima na državnim jaslama. Jer ovo je ništa drugo nego državni reket. Znači ljudi koji zlouporabe svoje institucije, znači veliku vlast, koju nisu dobili od naroda. Jer je to država koja nikad ne izlazi na izbor. Znači, političari ipak izlaze svake 4 godine na izbore, imaju određenu vlast, imaju određenu moć, ali ta moć se testira svake 4 godine. Ti ljudi, to je državni aparat koji nikad ne izlazi na izbore, a puno, puno je moćniji nego ovaj privid koji imaju javnost ima o političarima. E pa sad ja vas otvoreno ovdje vam govorim. Znači, ja sam 16 godina čak i prošao detektor laži. Jer su me u Policijskoj upravi Zadarskoj, da bi me skinuli sa nekih optužnica,
Onda su me onako naivno, znate, došli pa kaže, znate, gospodine Kapović, pa to sve indicije govore da ste vi taj, vi ste taj, šta, ledokradica i kraljevac kave i čaja. Ma ne, puno ozbiljnije stvari, ali jedini način da mi to skinemo s vas je detektor laži. I sad oni naivci, oni su gleda mislili da ću ja reći ne, kakav detektor laži, neću ja ići na detektor laži, jer ja sam normalno super kriminalac. A ja kažem, amo društvo odmah. Oni svi popadali na guzicu. Kako to mislite? Pa tako, mislim, idemo odmah. Idemo odmah, gdje je ta tehnika i idemo odmah na detektor laži. Ja sam taj detektor laži prošao. I proći ga mogu uvijek. A ovi koji pišu te službene zabilješke u policiji i ovi koji slažu optužnice u državnom odvjetništvu, ajde neka oni svi ti koji su to potpisali, a zna se imenom prezimom koje je potpisao službene zabilješke u policiji i u državnom odvjetništvu, neka oni otiđu na detektor laži. Neka odgovore samo na tri pitanja. Da li su ikad u svom životu napravili neku uslugu i za to dobili protuuslugu? Da li su ikada uzeli novac od nekoga i da li su ikada pitali novac od nekoga? Na ova tri pitanja Kristijan Kapović će bez problema proći detektor laži. Ajmo mi na sljedeće, Kristijane, pitanje. Ja mislim, četvrto pitanje u pola sata. Dozvolite mi, a ja mislim da svi ovi koji rade u sustavu, dobro, koji bi trebali biti častan, koji su potpisali ove gluposti o meni, ne bi prošli taj detektor laži. Eto, i ja sam spreman ići na detektor laži sutra, ali prije nego što krene na detektor laži, molim da svi ovi koji su potpisivali te prijave prođu detektor laži prije mene. Mm-hmm. Pa ćete vidjeti da me niko neće zvati na detektor laži. Niko. Kao što me za 30 i nešto napada na općinski sustav i zaposlenike općine i njihove obitelji nikad nisu zvali. Pa zamislite vi to na pokušaje ubojstava, potezanja pištolja, bacanje bombe, policijska uprava Zadarska i državno odvjetništvo nisu potrošili jedan dan. A na dokazivanje krađe čaja i kave i leda iz ledomata osobi koja je ovoj državi dala 10 milijuna kuna, znači dala njihove plaće iz mojeg vlasništva i rada mojih djelatnika, dolaze njihove plaće, jer njihove plaće dolaze iz realnog sektora. Ili oni žive u zabludi pa misle da država štampa novac. A ja nemam tu informaciju da država štampa novac, pa onda iz štampanog novca da policajci i državni odvjetnici dobivaju plaću i pravosuđe dobiva plaću. Nego dobiva plaću iz poreza i doprinosa koji plaća ja i moja obitelj. Mm-hmm. I to je sramota. To je, i ti ljudi da imaju srama, oni bi se sramili. Ali ja moram reći, oni nemaju srama. Oni nemaju srama jer je to ništa drugo nego legalizirana državna mafija, reketaz. Ali nakogmili su se na čovjeka koji neće posustati. Pa ja nisam posustao 16 godina. Ja posustam sada i da ću ja nekome dati neki novac ili da ću se povući. Ma neću se ja povući. Oni samo mene još više teraju da se ja borim za vrijedniju, pravedniju i bolju Hrvatsku. Okay. Jer ja sam išao u javni život 98. godine za vrijedniju, pravedniju i bolju Hrvatsku. Ok, evo sljedeće pitanje. Kristijane, mogu li ja konačno doriječi? Držite monolog već 15 minuta i nije fair da ne mogu postaviti pitanje. Ajmo ovako. Upravo shodno ovome što sad govorite, ima i niz nelogičnosti u tome. Zadnji intervju koji smo vodili, rekli ste da se u HDZ-u, da znate, ne znam, 2006. 7. 8. godine, da se tamo govorilo da se vas treba progoniti. Vi ste nakon, samo dopustite da završim pitanje, molim vas. Vi ste nakon 14-15 godina, ne znam koliko ste bili u SDP-u, izašli iz tog SDP-a i sad ste u koaliciji s istim tim HDZ-om, u kojemu i Božidar Kalmeta i Božidar Longin, koji su i 2006. i 7. i 8. bili na čelu kad se, po vašim riječima, vama pakiralo. Pa što vas je natjeralo da idete svojim progoniteljima? Pa ne bi ja rekao da su Longin i Kalmeta bili moji progonitelji. Ja imam imena i prezimena točno ko su bili moji progonitelji. Pa dajte onda imena i prezimena. Mirjana Brnadić, saborska zastupnica, moja protukandidatkinja 2005. godine na izborima i Željko Bonato,
tajnik HDZ-a Vijevskoga u tom trenutku, oni su bili podnositelji prijava protiv mene. Saborska zastupnica je 2005. godine na saborskoj raspravi rekla da sam ja gangster i kriminalac, očigledno zato što sam ja pobjedio, jer da je ona pobjedila onda to ne bi bio. Znači, postoje imena i prezimena tih ljudi u HDZ-u Zadarskom, znači nakon saznavanja rezultata od 22 sata u Medelićevoj je gospođa Brnadićka kao saborska zastupnica očekivala rezultate iz Vira. Kad je došao hladni tuž da je Kristijan Kapović pobijedio i ušao u drugi mandat, onda je ona izjavila: kad ga ne možemo pobijediti, moramo ga zaustaviti svim mogućim sredstvima. A ona kao bivša inspektorica, državna inspektorica, jako dobro zna koristiti sustav. I nakon 8 dana je mene posjetila prvi puta krim policija. Eto, to je. Ja do svoje 30. godine, znači do 2005. do svoje 30. godine nisam, mislim da nisam platio kaznu u vožnju, za brzu vožnju u prekršaju u prometu, i nikad nisam do svoje ponovljenog mandata i 8 dana nakon izbora, kad me posjetili su djelatnice krim policije, nakon ovoga, ove izjave koja je data u Medulićevoj 2005. Nisam imao problema sa represivnim aparatom. To je bio prvi susret, znači u 30. godini, s tim ljudima, i od tada do danas je to praktično na tjednoj bazi. Ali treba ići dalje, treba raditi. Dobro, ali 14 godina ste bili u SDP-u i svih 14 godina u SDP-u su vam politički oponenti bili u HDZ-u. Znači, uvijek postoje pojedinci, pa tako je. Pa bio sam politički konkurent i ja sam bio politički konkurent HDZ-u i sad na ovim izborima. Ali ste sad svima u koaliciji nakon izbora, zašto? A zato što je narod dao njima povjerenje. Da je narod dao nekom drugom povjerenje, bio bi s njima u koaliciji. Mi smo rekli da idemo u poziciju upravljanja. Znači, ako je narod dao 43% HDZ-u na županiji, onda mu je dao. Nije to HDZ oteo, nego je narod glasao 43%. Nije do duše glasao 52 kao zadnji puta i dobili su 9% manje. Mi smo dobili 7,5% i mi imamo većinu. Odnosno, oni imaju 18 mandata sa svojim koalicijskim partnerima, mi imamo 3 mandata na platformi koju sam ja predvodio, ja osmislio, i s njom izašao na izbore koji je nosio moj u tom trenutku donačelnik, a sada predsjednik županijske skupštine Antonio Vučetić. I napravio vrhunski rezultat sa 3 mandata. Zašto ja ne bi bio u koaliciji s HDZ-om ako je 43% građana reklo da su oni najjača politička opcija u Zadarskoj županiji? Moj interes, pa zato jer ste se možda cijeli život u političkoj karijeri u SDP-u borili protiv tog istog HDZ-a, možda zato? Pa ja sam se i sada borio. Ali se opet sa svima završili na kraju. Pa da se nisam borio protiv HDZ-a, onda bi glasao za HDZ odmah, pa ne bi izlazili sa platformom. Ali uglavnom u konačnici ste s njima završili na kraju, unatoč tom što ste ih pozivali 15. godina. Ali sa njima da mijenjamo politiku. Znači, nema nastavka politike koja je bila u prošlom mandatu. To nema. Ta politika neće se nastaviti. Ja sam to već rekao. Znači, mi smo išli u izbore da smo mi podržavali HDZ. Mm-hmm. I politiku koju su oni imali u mandatu 2017-21. Onda bi mi glasali za Božidara Longina i njegovu listu odmah u start. Spomenuli ste Božidara Longina. Je li istina da je on jednog županijskog vijećnika koji nije prisegnuo, kako se zove, Frane Vučetić, je li? Je li istina da ga je Božidar Longin vodio kod Božidara Kalmeta i nudio kao rješenje uz predstavnika Srpske nacionalne manjine koji će sada ući u županijsku skupštinu, a da se ne ide s vama, nego da se ide sa Franom i sa tim kandidatom? Je li to točna informacija? Je li to došlo i do vas? Pa malo mi je čudno da bi mogao voditi nekog predstavnika Srpske nacionalne manjine koji još danas nije izabran. Prema tome to na gospodina Vučetića sam mislio da ga je Longin vodio. Gospodina Vučetića, ja mislim da je on u trenutku pobrojenih glasova se ponudio HDZ-u, jer takva je naša informacija tu na području Vira. Takva informacija danima i mjesecima se već kola po Zadru i Zadarskoj županiji. Pa zato i nije presegnuo. Pa vi znate kad smo mi dogovorili većinu, da je on izjavio da demonstrativno da neće doći na prisegu, jer ne podržava većinu koja je formirana i da se začuđuje da što tu Kalmeta sa Kapovićem nema razgovarati, da ga čudi kako to gospodin Longin nije vodio pregovore. Pa mislim, ko će voditi pregovore ako ne predsjednik županijskog HDZ-a Kalmeta? Ko će voditi pregovore u ime ove platforme ako sam ja osmislio i dobio
i dobio povjerenje predsjednika HNS-a, predsjednika HSLS-a, predsjednika DSU-a i više nezavisnih lista sa područja Zadarske županije da idemo u izbore i da dobijemo 3 mandata. Ko će onda voditi pregovore nego nas dvojica, ali nismo dvojica nas sami vodili te pregovore, mi smo napravili normalno kontakt je napravio gospodin Kalmeta kao predsjednik HDZ-a i politički autoritet te liste koja je izašla na izbore HDZ-a. I onda smo se pridružili, znači sva 3 vijećnika, Vučetić, Klanac i Stojanov, sa liste koju sam ja koordinirao zajedno sa mnom i gospodin Longin, Šoša i gospodin Babić kao županijski tajnik uz gospodina Kalmetu. I to su bili pregovarački timovi, njih 4, mi 4 i dogovorili smo većinu i na osnovu te većine smo formirali ovaj skupštinu, izabrali predsjednika skupštine. Prema kako tome, komentirate činjenicu da je mogu li samo dovršiti pitanje? Kako komentirate činjenicu da gospodin Klanac koji je bio žestoki dugogodišnji vijećnik u gradskom vijeću Obrovca, baš je bio žestoki protivnik HDZ-a, da je on... Molim? Pa i sada je žestoki Klanac i sada je žestoki oporbeni vijećnik u gradskom vijeću. A kako govorite oporbeni kad ste vlast formirali s HDZ-om? Ali na županijskoj razini, alo. Pa da, dajemo, o tome i pričam, da. Cijelo vrijeme. Formirali ste vlast na županijskoj razini. Jedna razina, a gradovi i općine su druga razina, a država je treća razina. O čemu pričamo? Pa to su 3 razine vlasti. Izvršne vlasti, znači imate gradove i općine, imate županiju, imate državu. Znači u Viru ja nisam u koaliciji s HDZ-om. HDZ je bio moj politički protivnik i danas je oporba u Viru. Ali ja sam na županijskoj razini, ova platforma, tako i Klanac oporba u Obrovcu i mislim da je Stojanov oporba HDZ u Pakoštanima. Ali to nas ne spriječava da na županijskoj razini sa izbornim pobjednikom, ponavljam, pa nisu ovi oteli glasove. Narod mu je dao glasove, možda se to nekome ne sviđa, možda bi ja volio da su dobili malo manje glasova, ali je narod glasao. Narod je glasao, izabrao je najjaču listu HDZ-a i njihovih partnera sa 43%, izabrao je župana Longina u drugom krugu kao župana i to su činjenice i te činjenice ne može niko... U kakvim ste odnosima vi s gospodinom Longinom? Da li koordinirate stalno? Vi ste koordinator ove nezavisne liste i stranaka... On je župan, imate li kakvu komunikaciju i u kakvim ste odnosima osobno s njim? Nakon što smo pristupili formiranju vlasti, postoji kontakt i postoje komunikacija. Komunikacija je intenzivnija sa gospodinom Kalmetom i mislim da je to i opravdano jer je to ta razina. Što se tiče gospodina Longina, ja mislim da on svakodnevno kontaktira sa novim predsjednikom skupštine, što je normalno. Znači sa gospodinom Antonijom Vučetićem, to je njegov predsjednik skupštine, odnosno predsjednik skupštine Zadarske županije, sasvim normalno je da tokom tjedna imaju svakodnevne kontakte. Sad teško mi ulaziti u njihove glave, koliko često i koliko dugo, ali sigurno imaju kontakte ili te informacije dolaze do mene i to je sve u svrhu formiranja uprave koja se treba desiti do 3. sjednice. Jer mi smo tu da upravljamo. Znači, mi smo dobili mandat, 5150 ljudi je glasalo za našu listu, dobili smo 3 mandata, da, i tako smo i nastupili na izborima, da nas oporba ne zanima, biti u oporbi nas ne zanima, želimo biti u poziciji upravljanja, ukoliko je to moguće. Ukoliko to nije moguće, onda ćemo biti oporba. Evo, konkretno sljedeće pitanje vezano je na ovo o čemu upravo govorite. U javnom prostoru ovih dana pojavilo se dosta špekulacija da će vaša platforma ispasti iz koalicije s HDZ-om. Ko je pustio tu informaciju u javni prostor? Dosta je bilo govorkanja o tome da... Ispadate da više nećete biti ključni faktor, taj izvrčac na vagi. Od kad smo mi sjeli razgovarati s HDZ-om, te špekulacije su u javnom prostoru. Znači, od trenutka, ovo što ste rekli, znači još na dan izbora je došla do nas informacija da će Frane Vučetić dignuti ruku za HDZ. Zamislite vi osoba koja... A zar mislite vi da bi njemu to Grmoja dopustio i Most? To ipak je bio s njima na listi. To će Grmoja njemu dopuštati, to je njegov mandat, zakonski mandat, njega niko ne može... Ali dobro, ali s Mostom je išao na izbore, nije sam išao na izbore.
Ne, on je predvodnik jedne nezavisne platforme, Most je samo dao markicu, ja mislim da on čak nije ni član Mosta, tako i HSP nije dao član markicu. Mosta. Frane Vučetić nije član Mosta. Prema tome, ali da je član Mosta, alo, mandati su neodvojivo pravo izabranog vijećnika, odnosno skupštinara. Niko ne može stranka oduzeti taj mandat. A ja vam hoću reći da ga Most vjerojatno ne bi stavio na listu da on želi, da su znali da ima Most ambicije. Most je napravio takvu grešku kardinalu, ja sam gospodinu Petrovu i gospodinu Troskotu, jer sam ih video na svečanoj sjednici općine Kolan, onda sam ih došao do njih. Znači, to su ljudi koji su mene već prozivaju, gospodin Petrov me proziva par godina, gospodin Grmoja me proziva par godina, gospodin Bulj me proziva par godina, a ja se pojavim ispred njih, oni uopće ne znaju da sam ja Kristijan Kapović. Onda o čemu mi dalje pričamo? Ja dođem i čestitam na vrhunskom uspjehu u Kolanu na parlamentarnim izborima, ja kažem na lokalnima, kažu, a oni zahvaljuju, hvala, ja kažem na lokalnima ste prošli malo slabije, ja kažem, ali dobro, sada da se konačno upoznamo, ja kažem, ja sam Kristijan Kapović. Pošto me, ja kažem, 3 godine prozivate, ja kažem, slušate jednog cirkusanta koji se zove Frane Vučetić, ja kažem, bilo mi je čak normalno, to sam rekao direktno doktoru, profesoru Petrovu, ja kažem, čak nije bilo normalno da vas Marko Vučetić zavali, jer on se volio faliti da ima 7 diploma i sveučilišni profesor, što god ja mislio o tome, a vi ste sveučilišni profesor, pa ste vjerojatno pali na tu foru, ali da vas zavali Frane Vučetić i da vam proda foru o nekoj snazi svojoj na Viru, a pogotovo na županijskoj razini, to je nevjerojatno. Ja otvoreno sam mu rekao, nažalost, ja sam za vas smatrao da ste vi puno politički jači i da ste puno politički potkovani, ali na osnovu ta dva loše procjene, očigledno vi imate malo političkog iskustva, bez obzira što igrate nacionalnu politiku. Kristijane, vraćamo se na županiju. Poništena su 2 javna natječaja za pročelnika za EU fondove i za dom zdravlja za ravnatelja. Je li točno da su ta mjesta bila namijenjena vašoj platformi? Što se tiče upravnog odjela, ne bi znao reći. Mi nismo bili upoznati uopće da se raspisuje natječaj, da je spisan natječaj i da je poništen. Ali pratići vašeg prethodnika, gospodina Čerkuća, saznao sam da se on javio na taj natječaj. Vjerojatno župan procijenio da bi ne bilo pametno da mu potpredsjednik skupštine... Ali je poništen taj natječaj. Pa zato kažem, vjerojatno ako je on bio jedini kandidat ili ne znam koliko ih se prijavilo, vjerojatno je župan procijenio da mu ne bi bilo oportuno da mu bude pročelnik oporbeni potpredsjednik skupštine Čerkuć. Iako bi on slučajno i bio pročelnik, onda ne bi mogao biti skupštinar. Ali ja ne znam, mi nismo bili upoznati uopće o raspisivanju natječaja, mi smo bili upoznati da je to mjesto upražnjeno. Objektivno govoreći, mi imamo kadrove koji mogu obnašati tu funkciju, ali nikakav, znači nismo bili upoznati sa raspisivanjem niti sa poništavanjem natječaja. Da li vi, Kristijane, mislite da vas nešto pripada radi tih 5000 nešto glasova koje ste osvojili? No, normalno da nas pripada. A na koji način mislite to onda ostvariti, ako ne javnim natječajima? Sad ste rekli, ako smo dobili 5150 glasova, onda nas toliko udjela u upravljanju i pripada. Koliko bi nas trebalo pripada? Nismo mi reketari. Pa nismo mi ucjenjivači. Dobro, ali postoje javni natječaj i ne može vas pripasti nešto samo ad hoc, tako jer je neko odlučio. Nema natječaja. Natječaja u upravnim vijećima imenuje župan, on je izvršna vlast sukladno izbornim rezultatima. Ne govorim ja o natječaju za pročelnika ili natječaju za ravnatelj. Iako se i ravnatelji, to je statutarna odredba, ravnatelji i direktori tvrtki se mogu imenovati, ne trebaju ići natječaj, to nije zakonska obaveza. Znači, to je jedino politička odluka, znači da idemo s nekim natječajem, to je znači uglavljeno u županijskim firmama i ustanovama i ići će natječaj. Ali upravna vijeća su politička imenovanja, po meni bi trebala biti politička imenovanja i ravnatelji i direktori, ali mi poštivamo statut koji je donesen dok se ne promijeni, ako se promijeni. Ali u drugim sredinama i drugim gradovima se i ravnatelji i direktori javnih ustanova i tvrtki imenuju, znači ne idu na natječaj. Što se tiče pročelnika upravnih tijela, to je sukladno zakonu o državnim službenicima i namještenicima i sukladno zakonu o lokalnoj samoupravi, neophodan natječaj i oko toga nema govora. Znači, kad se raspisa natječaj, svi zainteresirani se mogu javiti. Znači, u politiku se ide da vam građani dadu povjerenje na izborima,
da bi upravljali javnim resursima. To nije nikakva znanstvena disciplina, neka magija, neka čarolija, neka viša astrofizika. Znači, koliko glasova vam građani daju, narod, jer vlast izvira iz naroda. Uh-huh. Zato ja kažem, ono smo govorili o pravosuđu. Pravosuđe, njihova vlast, zove se pravosudna vlast ili trodioba vlasti, izvršna, zakonodavna, pravosudna. Pravosudna vlast znači ne izvire iz naroda. Nju niko ne bira i to je apsurd Hrvatske države, to treba hitno mijenjati. To mora se riješiti zakonodavnim rješenjima i mora postojati odgovornost tih ljudi koji imaju apsolutnu vlast. Mm-hmm. Oni imaju apsolutnu vlast, ne odgovaraju nikome. Kažem, znači, u političkoj utakmici, nakon što se pobroju glasovi, stvara se većina. Ako ste dobili apsolutnu većinu, onda normalno apsolutno i vladate. Ali stječe se neke, shvatio sam što pokušavate reći, ali stječe se dojam, evo završamo još sa dva pitanja, stječe se dojam da niste zadovoljni dosadašnjom suradnjom s HDZ-om i da tu još uvijek nešto fali u toj komunikaciji. Ja ću biti precizan. Mi smo upravo nastupili tako, mislim da smo fair partner, znači fair partner, želimo raditi, jer smo mi naučili raditi, znači svi ovi ljudi koje ste naveli od Klanca, predsjednika HSLS-a, od Stojanova, predsjednika HNS-a, od Pelicarića, predsjednika Demokratske stranke umirovljenika, do svih ovih ljudi koji su nosili nezavisne liste, to su pojedinci koji su financijski neovisni ljudi. Većina njih su privatni poduzetnici koji plaćaju ovoj državi ogromne novce, stotine tisuće miliona kuna godišnje poreza. Uh-huh. Znači, nas je nemoguće ucijeniti. Okay. To je u hrvatskoj politici jako rijetka slučaj. Jako rijetka, znači, slučaj. Dizat ćete ruke za HDZ-ove odluke i rješenja, ali nešto tražite za uzvrat. Ostaje uvijek taj dojam da nije sve... Mi tražimo participaciju u upravljanju sukladno izbornom rezultatu. Mi od HDZ-a ne tražimo ništa. Znači da sad, do sada niste dobili ono što ste tražili. Mi ponavljam ponovo, mi od HDZ-a ne tražimo ništa. Da li sada vi participirate u tome što ste rekli? Rekli ste da tražite, to bi značilo da sad nemate ovo što tražite. Ne, imamo rok. Pa imamo rok, bogati. Pa sve je proces, sve je vrijeme, pa mandat traje 4 godine. Uh-huh. Da bi mi uspješno participirali u upravljanju i konzumirali svojih 5150 glasova, odnosno na 30500 glasova HDZ-a, isto tako 3 mandata u odnosu na 18 mandata HDZ ili većina 21, mi moramo dobiti mogućnosti upravljanja. To upravljanje neće biti neko mutno upravljanje, mi smo svi zajedno, pa mi ćemo svi zajedno, pa svi smo krivi ili svi smo zaslužni ili zaslužni smo mi, ali kad smo krivi onda smo zajedno krivi. Ne, tu treba biti vertikalna odgovornost, da se zna što su odgovornosti jednoga partnera, a što su odgovornosti drugoga partnera. I kad se zna da ako je ova platforma u okvirima glasova i mandata koje je dobila strane građana preuzela odgovornost za nešto, da li je to dom zdravlja, da li je to ŽUC, da li je to Agra, kako se spekulira u medijima, da li je to bilo što, da li je to 17% proračuna, ili 17% je naš izborni rezultat u odnosu na HDZ-u rezultat. Uh-huh. I normalno da izvorni proračun, ako mi želimo participirati u upravljanju, onda nećemo mi podržati proračun koji je složen 2001. sa nekom drugom većinom. Ali ga možete amandmanima oblikovati. Niti ćemo mi a priori podržati proračun gospodina Longina koji neće uvažiti političku istinu, a to je da mi participiramo u većini sa 3 mandata, odnosno 5150 glasova. Mi uvažavamo HDZ i uvažavamo njihov izborni rezultat. I to im je narod dao. I to im niko ne smije osporavati, uključujući ni vas, gospodine Bajlo. Jer meni se čini da vi to pokušavate osporiti. Apsolutno ne. Apsolutno ne osporavam, nego pokušavam objasniti da ste ušli u koaliciju s njima nakon izbora. Je dobio 43% glasova, odnosno mandata, što bi značilo u odnosu na naš rezultat 83% vlasti. To su činjenice. Tako je. A mi smo dobili 7,5, odnosno 3 mandata, što bi značilo negdje oko 17%. I bez vas ne bi imali vlast. I to je činjenica. Tako je. Sada ovako. Mi možemo reći otvoreno da smo se mi držimo dogovora, da smo mi odradili 2 skupštine na bianco, ono što te kaže, i da čekamo našega župana. Naš župan je sukladno dogovoru trebao neka imenovanja
obaviti u prvoj polovici sedmog mjeseca. Ta imenovanja malo kasno. Ajde, recite o čemu se konkretno radi, budimo otvoreni i transparentni. A kažem, imenovanja vezano za upravna vijeća određenih javnih ustanova, po kojima se špekulira u javnosti, i isto tako vezano za školske odbore u pojedinim školama srednjim i osnovnim, za koje smo mi mislili da su nam bitne politički, i tražili smo rebalans proračuna za 2021. godinu. Prema tome, to su bile teme našeg političkog dogovora. I oko toga nema nikakvih tajni, ne treba biti nikakvih tajni. To je javno, transparentan politički posao. Što vam gospodin Kalmeta kaže na sve to? Vi ste rekli da ste češće s njim u komunikaciji. Hoće li vam se ostvariti ciljevi? Rezultatu koje smo mi dobili. To nema što gospodin Kalmeta reći. To smo mi, nas osam. Pa zašto onda s njim komunicirate vezano za rad županije? Četiri sa jedne strane i četiri sa druge strane, transparentno, osam ljudi razgovaralo, dogovorili. Kad smo dogovorili većinu, onda smo dogovarali i te stvari. Ali rekli ste da s njim razgovarate češće nego sa Longinom. Pa normalno, pa ne mogu sa 10 ljudi razgovarati, o čemu pričam. Pa razumijem, ali zašto onda s Kalmetom razgovor o ovome što njemu nije u ingerenciji? Da se mi razumimo, nemam ja svakodnevnu komunikaciju ni sa Kalmetom, ni sa Longinom, ni bilo kime, niti ja trebam imati s njima svakodnevnu komunikaciju, niti je potreba za time. Pa nismo mi zaljubljeni par. Znači, mi smo ozbiljni ljudi, političari koji žele da Županija Zadarska ide napred, da grad Zadar ide napred, da konkretno ako ćemo govoriti o meni, da otok Vir ide napred, da tome, naši interesi su u tome, trebaju biti zajednički. U napretku Vira, Zadra i Zadarske županije, svih gradova i općina Zadarske županije, Paga, Obrovca, Biograda, Benkovca, Nina, i da sve općine okolo tih gradova i urbanih središta, Gračaca u Lici, idu naprijed. Eto, to je naš cilj, to naš treba biti zajednički. Mene ne zanima osobno, personalno, ni Božidar Longin, ni Božidar Kalmeta, ako već uporno postavljate pitanje za te dvije osobe. Mene zanima interes građana koji su dali našoj platformi glas, a to je 5150 glasova, i HDZ je dobio 30500. To vam je skoro 36000 glasova. To je većina od preko 50% glasova i preko 50% mandata. Mi imamo legitimitet, imamo većinu da upravljamo ovom županijom sljedeće 4 godine. Da li ćemo mi to odraditi, da li ćemo trajati 4 godine ili nećemo, to ovisi o tome kako će se stvari u buduće razvijati. U redu, mi evo nas, premašili smo Kristijane sat vremena, još samo par blitz pitanja, ako je moguće. Samo da ponavljam, jedan dio dogovora, je od strane župana, kao izvršne, jer župan je tu najbitnija figura, da se razumimo, on je nosioc izvršne vlasti i on donosi imenovanja. Jedan dio tih imenovanja je napravljen, znači naš prijedlog, neki ljudi su imenovani u srednjoj školi Pag i srednjoj školi Obrovac, isto tako osnovnim školama Polača, Posedarje, Stankovci i Privlaka Vir. I to je sve što je napravljeno, ono što je dogovoreno. Dogovoreno je još puno, puno toga više. Sad ćemo vidjeti, evo, sad je ljeto je završilo, znate, ljeto je vruće, ljudi se opuste, ljeto je završilo, sad ćemo imati pred nama razgovore. U tim razgovorima ćemo vidjeti gdje je zapelo. Možda će župan sada u rujnu biti puno, puno brži i ekspeditivniji. Možda je produžio godišnji odmor, a sada se s godišnjeg odmora normalno vratio. Imali smo susret s njime tu na svečanoj sjednici općinskog vijeća Vira. Sve je bilo u redu. Znači, bili smo domaćini predsjedniku Republike Hrvatske Zoranu Milanoviću. I ja se nadam da do kraja 10. mjeseca, a to je rok za sazivanje treće skupštine, odnosno druge radne skupštine, da će sve to biti riješeno i da će većina funkcionirati u sljedeće 4 godine. Na radost, uspjeh i zadovoljstvo građana Zadarske županije. U redu, nemojmo se ponašati kao mala djeca. Znači, ja sam tu, ja sam u ovom poslu ne zato što živim od njega, dapače. Znači, ja sam na uštrb svoga komfora životnoga i materijalnoga ušao u javni život, ali ja živim u Hrvatskoj. Ja živim u ovoj zemlji, ja živim u Zadarskoj županiji, živim u Zadru, živim na Viru i želim da općina, grad, županija i država oko mene ide naprijed.
ako sam ja taj koji treba potrošiti svoje vrijeme na uštrb svoje obitelji, da se to desi, ja to već radim 24 godine. U redu, idemo još samo par pitanja za kraj, Kristijane, prosimo. Sve prepreke koje su mi na putu neće me zaustaviti da završim taj svoj posao koji sam si dao i tu misiju privedem kraju. Još samo dva pitanja ako je moguće da... Na političke protivnike, bez obzira na podmetanja koja mi radi državni represivni sustav, dobro. Njih ćemo raskrinkati. Imamo mi još imena, jer ovo što postoji u Zadru, to je dno dna, to je jedno blato. Ali kažem, evo, svjedoci smo da toga ima i u drugim sredinama u Republici Hrvatskoj, to ljudi trebaju jasno glasno reći. Znači, jasno, ovo što je u sredivanjima se kaže da država je pokleknula na toj najbitnijoj grani vlasti, koja nažalost je narodne bira, ali je najbitnija i ima najveću vlast i moć, to treba raskrinkati. I te ljude treba raskrinkati i oni ne smiju obavljati te časne javne dužnosti. A ja ponavljam, ja imam snage, ja imam energije, imam i resurse da se branim za ispravno u životu, da se borim za ispravno u životu i da se svaki dan borim za bolji Vir, bolji Zadarsku županiju i za bolju Hrvatsku. Ok, vi ste rekli da se bavite poslom, Kalmeta je rekao da se bavi biznisom. Dva pitanja za kraj, samo molim vas kratko, kako gledate, pošto ste i sami bili dugo godina u SDP-u, kako gledate na raspad općih sistema u zadarskom SDP-u? U županiji su spali na 4 vijećnika, u gradu na 4, nekad je to bilo i po duplo više i u gradu i u županiji. Zdenko Jukić koji je pisao izborni program kazao je za Rubešu i za Danila Radetu da se ponaša infantilno i da to nije smjer u kojemu treba ići. Imaju međusobne sukobe. Gospođa Suzana Jakovac istupila je čak iz SDP-a, rekla da je to stranka, pogotovo za zadarski SDP, mislila u kojoj nema spasa. Kako vi gledate na taj raspad sistema u zadarskom SDP-u? Pa to je samo refleksija raspada sistema na Iblerovom trgu, odnosno na nacionalnoj razini. Sve ovo što radi Peđa i ta ekipa gore u Zagrebu i što je radila zadnjih 6 mjeseci nakon što je Peđa izabran je posljedica ovoga što se događa na terenu. Ja mislim da predsjedništvo SDP je raspustilo županijsku organizaciju znači koja je bila na čelu Renata Sabljar Dračevac. Znači, ali je i Bernardićevo gradsku raspustilo isto tako prije njega. Kad nije imala nikakav rezultat, o čem pričam? Pa sami sad govorite da nije imala rezultat. A to su činjenice, brojke su neumoljive tu, da. Pa o tome vam govori. Znači, raspustite županijska organizacija koja iz izbornog ciklusa u izborni ciklus dobiva veći broj glasova, a ostavlja se gradska organizacija koja iz izbornog ciklusa u izborni ciklus dobiva manji broj glasova. Pa dajte mi tu logiku. A onda nakon što se raspusti županijska organizacija, onda povjerenik Erol Gaši raspušta više od 10, mislim da je 13 organizacija, doti jednu organizaciju koja je glasala protiv predsjednika Peđe Grbina, uključujući i Virsku, čije liste sam ja nosio kao nezavisni kandidat znači 2013. i 2017. godine, to pobjedničke liste. I to je bila najuspješnija organizacija u Republici Hrvatskoj uz Rijeku, Kastav, Koprivnicu i Čakovec. Znači, 5 najuspješnijih organizacija SDP-a u zadnjih 20 godina vam je Vir, Kastav, Rijeka, Čakovec i Koprivnica do 2021. godine. Prema tome, recite mi vi vašu logiku tu. Nema tu nikakve logike, radi se o podkapacitiranim ljudima, radi se o ljudima bez ikakvog političkog iskustva, radi se o ljudima koji gledaju svoj osobni interes tu, da li je on kroz neko materijalno rješenje ili je to kroz neko imenovanje, da li je to neko sanatanje o saborskom mandatu. Možda neko hvata saborski mandat, to sam htio baš reći. Pa to je uvijek bilo tako. Znači ja sam na 98. U prosincu 98. ušao u SDP i bio sam do siječnja 2010. u SDP-u. Ništa bolje nije bilo ni tada, ali do duše, znači isto su bili sukobi, uvijek je bio sukob između županijske i gradske organizacije, lokalnih organizacija Paga, Biograda sa gradom Zadrom, poslije Vira koji je postao super uspješan kao organizacija.
znači, sa tim ljudima, ali ja moram reći da bez obzira na sve te sukobe, ipak je kadrovska ekipiranost tih ljudi i ti pojedinci koji su tada bili u SDP-u, to je kad uspoređujem sa ovim ljudima koji su danas na regularnom trgu s tim Zupčićom, Gašijem i Radetom, to su svemirski brod, Romano Meštović, Željko Mikin, Ingrid Antičević, Omerka Šarić, Svetko Šarić to je svemirski brod bio za te ljude, Prane Negro, Ante Vodopija, mislim on je bio najmlađi predsjednik izvršnog vijeća grada Zadra, mislim da su 28 godina. To su bili ljudi koji su tada bili u SDP-u, krajem 90-ih i početkom 2000. To je bio svemirski brod. Pokojni doktor, psihijatar, ne mogu se sad sjetiti imena, mislim to je profesor Sviličić, svemirski brod, ovo je cirkus, ovo je dječji vrtić na pet bunara koji ne zna što će sa sobom. I to je normalno posljedica svega toga, oni nisu napravili apsolutno nikakav rezultat, znači spojili su se sa akcijom mladih, namjesto da su dobili sinergiju, izabili su loše kandidata, Marka Vučetića, koji je moj kandidat bio 2013. godine, kojeg sam ja porazio sa preko 20% razlike, koji je svoj mandat saborskog zastupnika potrošio u pritisku represivnog aparata u suradnji sa ministrom Orepićom, Šprljom i Kovačevićem, da bi mene lažno inkriminirao. Trgova je utjecajem, obećavajući nekim ljudima u Policijskoj upravi Zadarskoj i Državnom odvjetništvu i sudu Zadru imenovanja od strane države da bi taj pravosudni aparat iskoristio za političke profite Mostove platforme na lokalnim izborima 2017. godine. Sve ja to otvoreno kažem, imenom i prezimenom, nema nikakav problem da me sutra neko pozove na sud, jer za to postoje dokazi. Znači, za to postoje dokazi. Zato sam ja drugačiji od drugih. Ja prvo na pritiske ne reagiram, ne može me se pritisnuti na nijedan način. Ponavljam, imam resurse da se branim i imam dovoljno sam jak vokalno, govornički, da direktno kažem istinu i to imenom i prezimenom. I zato sam ja jako opasan politički protivnik. Jako opasan politički protivnik, jer ja ne ovisim o tim imenovanjima nekih predsjednika iz Zagreba, ne ovisim o nekim stranačkim sinekurama, ne ovisim o javnim plaćama, nego već 40 i nešto godina ovisim sam o sebi i svoje obitelji. Gospodine Kapović, evo ja vam se želim zahvaliti. Opasan politički protivnik, koji je ušao u javni posao da bi stvarao bolje sutra svoje obitelji, svojoj zajednici, svojoj državi i svojoj djeci. Gospodine Kapoviću, zahvaljujem se, ovaj prvi put kad aktualno postoji da smo premašili sat i 10. Tako da, eto, zahvaljujem se na gostovanju u našoj emisiji. To znači da ste imali zanimljivog sugovornika. Pa niste mi dali da dođem do riječi puno puta i ovo je prvi put da mi neko tako uspio napraviti. Malo ste provocirali. Pa moram postavljati pitanja koja građani žele da se postavljaju. U čemu je problem? Zahvaljujem na prilici. Ali korektno je bilo, nismo bili nepristojni, nekulturni, malo ste više vi govorili što je u redu, ali niste mi dali da vam postavljam pitanja do negdje, ali dobro. Zahvaljujem na prilici da iznesem istinu, izuzetno poštujem vaš novinarski rad. Hvala vam na tome. Poštujem gledateljstvo koje vas prati, 50.000 ljudi nije mali broj, pogotovo ako se radi o Zadarskoj županiji. Prema tome, vi ste jedan novinarski brend koji ima svoju publiku i ta publika zahtijeva i ovakve izravne dogovore, razgovore. Dogovore ne, znači, razgovore da. A da i dogovor, zašto ne? Treba reći da je politika dogovor mogućeg. Prema tome kažem, na ove provokacije vaše, zašto prije, zašto sada. To su pitanja, vi se morate znači na to snat odgovoriti, to je sve okej. Politika, izlazite u političku arenu da bi dobili potporu građana, kad dobijete potporu građana onda sjedate, jer je bavljenje politikom mogućnost upravljanja. Onaj koji se bavi politikom, da bi samo lajao na mjesec i da ne bi nikada u životu došao u poziciju upravljanja, to je lažni političar i to je za mene prevarant.
on je javni prevarant, znači on se ne treba baviti politikom, ili je on, ne znam, ima problem u glavi pa ima potrebu da ga se vidi na televiziji ili sluša na radiju ili na portalu čita. Znači, ja smatram da je politika javni posao kojem cilj treba biti dolazak na mogućnost upravljanja. Evo, mi smo sad u poziciji da sa svojim partnerima, HDZ-om i njegovim koalicijskim partnerima, ova platforma došla je u poziciju upravljanja. Da li će to upravljanje konzumirati sa svojim političkim partnerima ili neće, to ćemo vidjeti jako brzo, znači u narednom periodu. Ja moram reći, mogu zatvoriti ovu priču, što se te teme tiče, da radna sjednica sljedeća Skupštine Zadarske županije, ukoliko se dogovori koje smo imali sa koalicijskim partnerom HDZ-om ne realiziraju, da ta radna skupština neće, da župan na toj radnoj skupštini neće imati većinu. I to je sasvim normalno i od toga ne treba raditi dramu. Ukoliko se realiziraju dogovori koje smo mi imali sa našim političkim partnerima, a mislim da su oni bili po meni iskreni i otvoreni i oko toga nema nikakvih problema, i ja sam uvjeren da će se i realizirati i da ćemo mi nastaviti dalje sljedeće 4 godine raditi, ali mora se reći, ako se nešto ne realizira, onda mi imamo pravo da ne sudjelujemo u toj većini i da ako HDZ misli sa svojim partnerima da može pronaći neki drugog partnera, a eto kažem, špekuliralo se sa više imena, s nekim ljudima iz Mosta, sa Franom Vučetićom, sa nekim ljudima iz DP-a, sa nekim ljudima i sa drugih lista koje su, sve su ove druge liste bile žestoke. Znači, u predizbornoj kampanji i Mostova lista, i DP-ova lista, i lista Nezavisna Ivica Žuvele, doktora, i Akcija mladih SDP su a priori bili anti-HDZ-ovski list. Mm-hmm. A priori, i rekli su da sustav koji HDZ vlada već 30 godina da ne valja i da oni ne žele sa HDZ-om surađivati, nego da žele promjenu, apsolutnu promjenu političke utakmice, odnosno novu političku arenu sa novom većinom u kojoj HDZ neće sudjelovati. Gospodine Kapoviću, eto ga, završili smo. Da je narod dao tako većinu tim ljudima, vjerojatno bi mi bili u poziciji da sjedimo s tim ljudima. Znači, mi imamo činjenicu da je HDZ dobio većinu i mi s tim ljudima sjedimo i pokušavamo u interesu građana Zadarske županije napraviti najbolju moguću vlast. I na tom putu smo spremni raditi sa svima na dobrobit građana Zadarske županije. Gospodine Kapoviću, hvala vam još jedan put na ovom iscrpnom intervju i hvala vam što ste bili dio naše emisije. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, hvala vam na strpljenju, vjerojatno preko sati 15 smo razgovarali, bilo dosta dinamično, dosta zanimljivo. Evo, do sljedećeg gledanja, lijepi pozdrav i doviđenja.